слушаете. Samo mi isekuj. Samo plave, ne treba mi ovaj produkt. Napravimo moj izvaka. Dobro. Opa. Do kraja gore nisi tu. Do kraja gore, ne slušam. To je problem. Ti su ja sam prve. Ajde. Bravo, idemo. Samo se vi učavaju, spremite se još ljuda. Dobro, hodaj, skini markere, samo hodaj. I ovdje idemo odmah. Spremite se još, da Gdje je Matej? Koko! Hej! Skof! Još jedan put lijep i srčan pozdrav, poštovani gledatelji Sport Klub Televizije, dobrodošli u nastavak druženja iz Bjeljine, jedno krasno mjesto blizu toga grada na sjeveroistoku, dakako Bosne i Hercegovine u etnoselu Stanišići. Odigrava se treće izdanje turnira prijateljstva od 24. do 29. ovog mjeseca, dakako nogometne akcije koje su već krenule od 10 sati ujutro i gdje eto očekujemo nogometne metaše zagrebačkog Zagreba i sarajevskog Željezničara u dvoboju za utakmicu prvoga kola njihove skupine u kojoj osim ove dvije momčadi su upravo vodeća Crvena zvezda koja je malo prije savladala budućnost iz Podgorice sa visokih 6-0. Jedna najuvjerljivija partija što se tiče današnjeg dana, nogometnog dana. Ovdje glavni centralni, hajmo reći, nogometni stadion ili ti nogometni teren Etno selo Stanišići. Na ostala tri terena dakako isto se igra i pratit ćemo i ostale rezultate. U ovim trenucima OFKA Beograd će zaigrati protiv Slobode iz Tuzle. Lakić, glavni sudac, Bilić i Dukić su njegovi pomoćnici ovdje na ovom glavnom centralnom nogometnom stadionu, a idemo vidjeti sastav Zagreba. Bruči, Blaževski, Jakopović, Prpević, Bosanac, Šimunjak, Krajačić, Đurak, Ivanković, Bosnar, Cvišić i Malić. Dino Jularđija je dakako glavni trener uz pomoćnika Ivana Skoku. Što se tiče zagrebačke momčadi, jedna istorica koja je postavio Dino Jularđija, šest je igrača još spremno
za zamjenu i da kako rezervni vratar. Željezničar, Mijović, Ristović, Kolar, Miladina, Elek, Drinjak, Nuhanović, Ćosić, Hasanović, Lukovac i Čeman. Samir Mekić je trener koji je vodio u ovom prvom izdanju još 2014. godine ovoga turnira prijateljstva. Tada mladu momčad Željezničara, igrao se turnir tih godina u 14, onda od sljedeće godine u 16, kao i ove godine, znači nogometaši do 16. godine su u ovim nogometnim akcijama. Jedno predivno druženje, da kako, 16 momčadi raspoređeno u 4 grupe. Ako niste bili s nama od 10 sati ujutro, eto, naš zagrebački Dinamo je otvorio turnir sa Olimpijom i jedna krasna utakmica gdje je, moramo biti iskreni, moramo priznati da je Olimpija imala možda bolje otvaranje toga dvoboja, ali eto, završilo je sa odličnim pogotkom Mihaljevića u 60. plus minuti. Naime, igra se dva puta po 30 minuta, ovi dvoboji u 16, tako da kako poluvreme je nakon 30 minute plus sudački dodatak vremena, onda se ide na odmor da bi se odigralo sljedećih 30. U onoj 61. Mihaljević je poravnao, poništio onaj pogodak Olimpijinog Jakupovića iz 21. minute, tako da su Dinamo i Olimpija otvorili turnir sa 1-1. Četiri momčade iz Hrvatske, eto, u samome startu, dok je prilika za ovo opipavanje snaga između Zagreba i Željezničara. Osijek i Sarajevo su odigrali 1-1, Gagulić je poravnao, Dervišević, igrač Sarajeva, u 15. minuti je doveo Saralije u vodstvo, a u 38. Gagulić je poravnao za Osijek 1-1 i ta je utakmica završila sa podjelom bodova. Vojvodina, popularna Voša, je bila poprilično kvalitetnija od Veleža, pobjeda od 4-1 i onaj dvoboj koji smo vidjeli malo prije, dvoboj Crvene zvezde i Budućnosti, koji je završio sa visokih 6-0 sa pogocima Kostića, Šikanića, Bosića, Ačimovića, Savića i Torbice u 60. posljednjoj minuti toga dvoboja ovdje na ovom glavnom terenu. Bilo je da kako veliko uzbuđenje. Prošlogodišnji pobjednici ovoga turnira, naime Crvena zvezda, je slavila pobjedivši u polufinalu Dinamo, a onda u finalu Vojvodinu sa pogotkom Mihajlovića. To je onaj rezultat nepopularan od 1-0, ali i te kako vrijedan s obzirom da je Crvena zvezda uzela titulu i naslijedila zagrebački Dinamo. Dinamo je u onom prvom izdanju uzeo titulu u 14. kada smo slavili sa pobjedom preko OFK-a Beograda. Jedna visoka pobjeda u finalu 3-1. Upravo Dinamo je bio bolji u polfinalu protiv Crvene zvezde, boljem izvođenjem 11 teraca. Prošli su taj dvoboj polfinala, onda odigrali besprekorno u finalu i slavili sa visokih 3-1. Možemo se podsjetiti, Daniel Erbežnik je tada vodio momča Dinama. Strijelci su bili Filip Pašković, Alen Dejanović i Antonio Marin za Dinamo. Najbolji igrač turnira je bio David Čalin iz Dinama, a golman Dominik Kotarski isto tako Dinamovac. Što se tiče ovoga dvoboja, spomenuo sam, pratit ćemo i ovaj koji je u tijeku između OFK-a Beograda i Tuzle, odnosno Sloboda iz Tuzle. On se igra u Velikoj Varski, ovaj da kako gostujući trener, dobro poznato lice Samira Mekića, koji i treći puta je na klupi ovdje ovoga turnira koji je vodio, kažem, i Željezničar kada su bili u 14 prije tri sezone 2014. godine. Vrlo interesantan turnir u jednom prekrasnom etno selu Stanišići pored Bjeljine, da kako uz ovaj teren. Igra se na Velikoj Obarski, igra se na Janji, igra se na Johovcu. To su ti tereni koji raspolažu sa ovim fenomenalnim zapravo nogometnim uvjetima u ovo doba godine da se, eto, steknu možda neka nova prijateljstva, da se da kako pruži prilika kompetitivnosti, da se vidi kako je koja momčad iz kojeg dijela bivše Jugoslavije u kakvom stanju stvari i kakve su te zapravo omladinske nogometne škole, da kako, eto, već prva dva turnira su pokazala zapravo da se možda i najbolji posao radi kako u Zagrebu, tako i u Beogradu. Samir Mekić, da kako, ne Samir Mekić, nego Dino Jularđija, definitivno. Trener Zagreba bi da kako trebao biti Samir Mekić. Samira Mekića smo upoznali u onom prvome kadru upoznavanja trenera, da kako. Ah!
Kristijan Blaževski na našim ekranima. Gdje su to mladići, vrući na vratima, kako smo rekli, za Zagreb. Upravo je Blaževski vratio jednu povratnu loptu, dao svome kolegi Andriju Jakopoviću, koji će to poslati nakon malo više na pamet u sredinu, ali Fran Bosnar je uspio doći do ove lopte. Odlična akcija Frana Bosnara, kroz dva igrača tamo skroz na lijevoj strani. Dobro je priprijetio, ali nije bilo one opasnije situacije za vrata Željezničara, koji se pokušava ovako otvoriti iz neke polu kontre, ali počistio je to obrambeni igrač Zagreba. Eto, sa brojem 20 na leđima, Franko Malić, ispričavam se. Još jedan prodor po desnoj strani i ovako je otprilike, da se podsjetimo, pogodak Dinama pao u 61. za poravnanje protiv Zmajčeka, popularnih Zmajčeka iz Slovenije, koji su prvi puta inače na ovome turniru. Peta minuta ovoga dvoboja. Šestnaesti momčadi, što smo spomenuli, raspoređeno u četiri skupine, znači tri utakmice, jedna utakmica po danu, a onda prvi najbolji, odnosno prvi iz skupine ide dalje u polfinale, odmah se igra polufinale, s time da ako je isti broj ili ti momčadi sa istim brojem bodova, onda se gleda međusobni skor između te dvije, to je onaj prvi kriterij, je međusobni skor. Ako su i tu podjednaki, onda se gleda broj gole razlika, ako su i tu podjednaki, onda se gleda momčad koja je zabila više pogodaka i ako su tu izjednačeni, da kako, onda će se ždrijebom odlučiti tko će u polfinale. Križuju se skupine A i C i B i D. U B skupini je Osijek, Sarajevo, Vardar, Partizan, a s ovom skupinom Crvena zvezda, Budućnost iz Podgorice, Zagreb, Željezničar, ta grupa se križa sa Vojvodinom, Dinamom, Olimpijom i Veležom. U grupi D su Sutjeska, Sloboda iz Tuzle, Rijeka i Ofka Beograd. Ono što slijedi, da kako slikom uživo, dvoboj onaj popodnevni je Rijeke i Sutjeske od 17:45, koje ćemo ispratiti na kanalu SK2. Što se tiče Sport klub televizije, pet dvoboja dnevno će biti ispraćeno. Da kako, polufinalni dan i finalni dan, bit će uzbudljivo vidjeti kako to izgleda i tko će ove godine ponijeti titulu pobjednika. Inače, turnira kojeg je prepoznala i turnir prijateljstva kojeg je prepoznala, da kako, i UEFA. Savo Milošević je glavni organizator, začetnik te ideje, Savo Milošević, koji je rođen u Bijeljini, kojeg je prepoznala UEFA, koji je u službenom kalendaru UEFA i od ove godine i UNICEF, pod rukom UNICEF-a je ovaj turnir u svojem trećem izdanju i da kako pomalo zagarantirana tradicija na sjeveroistoku Bosne i Hercegovine. Dženan Osmanović je zaslužio ovaj prekršaj za Željezničara ovdje na sredini terena. Biće to vraćeno prema nazad, prema Harisu Kolaru. Na pamet ovako ispucana lopta, visoka svijeća, može biti opasna situacija na rubu 16 metara, ali ovo su Zagrebovi igrači ponovo počistili, izbacili van 16 metara. Dojam je nakon ovih 8 minuta možda da je malo konkretniji Željezničar u ovome, popularni Željo u ovome uvodu, da su Zagrebavi dječaci ovako više posvećeni obrambenim zadaćama. Popularna škola Zagrebela iz Zagreba da nudi takvu sliku, no vidjet ćemo razvoj situacije kako će se razviti. Broje se pogoci, da kako. Nije ovo na kraju dobro riješio Malik Drinjak, kojeg smo malo prije vidjeli s ovim ispucavanjem i pokušajem centar šuta koji je završio u gol autu. Tako da je ponovo Matija Brući vratio loptu u igru.
Na drugoj utakmici isto tako nema promjene rezultata, 0-0, OFKA Beograd i Sloboda iz Tuzle za sada bez pogodaka, ovdje krasna varka oslobodenog. Oslobodio se puno prostora, Zagrebov desni bočni, da vidimo da li će krenuti akcija, oće po toj desnoj strani, ali onda Roko Ivanković nije najbolje zahvatio ovu loptu, pokušao je, mislim, tamo Davida Đuraga uposliti sa jednom okomitom loptom prema 16 metara, ali vidjeli jesmo da nije bilo na kraju koncentracije za taj udarac, ali sada je David Đurag napravio ipak prekršaj. Start na loptu, ali eto, Novica Elek je dobio udarac po Stajnoj, odnosno po ovoj igračkoj nozi, tako da je završilo sa prekršajem u korist željezničara. Još uvijek Kreb sa četiri igrača u toj posljednjoj liniji pokušavaju iznijeti kvalitetnije loptu za sada i eto jedne dobre akcije, malo Dino Krajačić i Manuel Šimunjak, mislim da su ovo odigrali ovaj dupli pas. Kristijan Blaževski ponovo ubacuje, ovdje je Roko Ivanković, ali ispratio je to ponovo Roko Ivanković, ispravio onu malo prije pogrešku, probat će Zagreb na lijevoj strani otvoriti malo više prostora, ovo je dobra lopta, ali branići željezničara, mislim da je Dušan Ristović na kraju bio taj prvi na lopti, da je predao samo do sredine terena. Ovdje smo vidjeli Kristijana Smolčića sa brojem 17. Krasno i lijepo me dvoboju Dinama i Olimpije, ali dan se pretvorio stvarno u krasno, idealno vrijeme za prvi dan ovoga turnira u trećem izdanju, turnir prijateljstva u etno selo Stanišići. Ovo bi moglo biti vrlo interesantno, ali vratar željezničara je bio pravo vremen, istrčao iz svoga prostora, odnosno vladar svoga prostora, 16 metara. Tako da je prvi stigao do ove lopte i prikratio ovu akciju Zagreba. Ovo je čisto igranje rukom, da, vidjelo se da je malo potez Ahmed Hasanović napravio previše sa rukom, odnosno da nije to bilo rame kako je pokušao, nego je na kraju potegnuo rukom. Tako da će Zagreb ponovo kreirati i pokušati kreirati novi napad. Igra se dva puta po 30 minuta, s time da u grupnoj fazi natjecanja, znači ta tri kola koja se igraju po grupi, polufinalisti, igrači koji su zaslužili dva žuta kartona se brišu, ali ako je zaslužio igrač i treći žuti karton, taj neće igrati u polufinalu. Tu nema brisanja, ali ona dva se brišu za polufinale i finale. Prošle godine najbolji igrač je bio Miloš Zličić iz Vojvodine. Vojvodina koja je završila kao druga. Srebrna Vojvodina, s obzirom na pobjedu Crvene zvezde od pogotkom Mihajlovića za 1-0, inače Zvezda je slavila protiv Dinama u polufinalu sa 1-0, a Vojvodina protiv Partizana sa 1-0. To su polufinalni dvoboji iz 2015. godine. No, onda u tom finalu Miloš Zličić je dobio trofej najboljeg igrača, a najbolji strelac je bio Stevan Joveljić sa 4 pogotka, inače u onoj prvoj sezoni kada je Dinamo bio prvak, najbolji strelac je bio igrač OFK Beograda koji je zapravo u tom finalu i postigao prvi pogodak, Filip Stuparević. I na kraju zabio 5, to mu je bio 5. pogodak, ali kažemo onda je Dinamo odigrao fenomenalno, briljantno je okrenuo taj rezultat 0-1 u 3-1 i titulu premijernog pobjednika. Ovo je krasna akcija koja je završila zaleđem, da kako nećemo imati pravu priliku vidjeti iz ovog, ajmo reći, prave crte, vjerovat ćemo mladoj dami na liniji, dakako da koja je podigla zastavicu zbog onog istrčalog Zagrebovog igrača na lijevoj strani, nisam uspio vidjeti kojega. Pokušaj izvana, ali vidjeli smo, nije to bilo na kraju dovoljno preciznosti za ovaj udarac Ahmeta Hasanovića.
15. minuta dvoboja, onaj nepopularni rezultat, ali početni pritisak željezničara, malo po malo Zagreb je postavio, ajmo reći, tu terensku izjednačenost sada što se tiče i posjeda lopte igre na terenu u Etno selu Stanišići, odnosno glavnom terenu Velika Obarska, Janja i Johovac, oni ostali tereni na kojima se igraju, koji su besprijekorno pripremljeni, stvarno sve pohvale za organizatore. Ovo je Kristijan Blaževski, ponovo David Đura, Kristijan Blaževski i Roko Ivanković na ovoj desnoj strani. Kao što smo primijetili, taj trojac pokušava malo iznijeti loptu sa svoje polovice, pripretiti željezničaru da nisu samo koncentrirani na ofenzivne akcije, nego više i na defenzivu. Ponovo to Blaževski ubacuje. Mislim da je Dominik Cvišić bio tamo. Zaleđe, da, zaleđe. Kristijan Blaževski je podigao ruku, očito nije vidio na vrijeme glavni sudac svoga asistenta. Manuel Šimunjak, mislim da je ovdje svirana ruka, da, svirana ruka i onda ili ovaj prekršaj, netko je uzviknuo ruka, čula se ruka, ali mislim da je ipak sudac svirao prekršaj, da, definitivno Manuela Šimunjaka, trojac u živom zidu koje poravnava Matija Brući. Dominik Cvišić je poravnao svoj dvojac u sebe, da vidimo da ne bi bilo opasne prijetnje izvana, ali ovako prizemna lopta, netko od igrača želje i točno u vratara, ali onda iz druge linije. Prestatična obrana Zagreba, jednostavno nitko nije ispratio ovu odbijenu loptu, Matija Brući jednostavno nije mogao sam, spasio je zapravo već onaj prvi šut koji je bio vrlo jak i precizan, krasnom reakcijom, ali jednostavno nije mogao zaustaviti put pogotka željezničara. I tko je sada u pitanju, nisam uspio vidjeti da kako u ovoj gužvi, tko se upisao u strijelce. Evo te akcije, stvarno ova je krasna reakcija, ali vidimo tu ovaj dvojac Zagreba koji je ipak malo zakasnio i dozvolio puno prostora, dali Alenu, odnosno vidjet ćemo ko je bio strelac pogotka. Malo će nam režiser dati pravu sliku da sada ne... Izbacujemo ovako imena na pamet, ja osobno nisam uspio vidjeti kome se radi, koji je bio broj na dresu. Ovo je još jedan prekršaj očito u ovoj fazi obrane Zagreba ovog igrača. I... Nakon pogotka opet željezničar je taj koji radi pritisak. Kod lopte Ale Nuhanović, me je učinilo da je on istrelac tog pogotka, odlično centrirana lopta, ali vladar svoga prostora 5 metara, krasna akcija, ali točno Davi Đurak tuče u vratara željezničara. Ovdje je bilo velike prilike stvarno za Zagreb da odmah poravna nakon 90 sekundi, da se ublaži ova malo prije pogreška u obrani Zagreba, onda eto, David Đurak i nije možda najbolje tukao u 19. minuti dvoboja. Za sada najizglednija akcija Zagreba, koja eto, na onu prvu je izgledala da će Đurak možda potegnuti, pokušati lobati gostujućeg vratara koji je istrčao iz svoga prostora i to bio van 16 metara, ali onda se odlučio jednu solo akciju i to je izgledalo vrlo kvalitetno i dobro, osim one egzekucije same završnice gdje je točno tukao u vratara. Ovdje Kristijan Blaževski je pokazao svoje tehničke umijeće, tamo predao, ali izgubio loptu. Da bi ponovo Blaževski preuzeo tu inicijativu na sredini terena. Ostanite,
Malo više slobode u igri, mora će imati Zagreb. Ne se samo pokušavati obraniti, nego ovako priprijetiti. Ovo jesu vrlo kvalitetna akcija, odnosno akcije koje su nakon onog pogotka potrajale, odnosno Zagrebove želje da se poravna rezultatski odmah čim prije. Na kraju je bilo zaleđe, ova povratna lopta je bila nakon izvođenja auta vraćena sa pozicijom zaleđa jednog od Zagrebovih igrača na onoj strani. 21. minuta dvoboja. Ovdje je pao pogodak, službeno OFK Beograd, Sloboda, Tuzla, isto tako 1-0. Glišić je pogodio u 5. minuti dvoboja. Znači već u 5. minuti OFK Beograd, koji ima vrlo kvalitetnu nogometnu školu, pokazao i dokazao je to i prošle godine i one prve sezone u izdanju kada je igran ovdje prvi turnir, kada su bili u finalu protiv zagrebačkog Dinama i poraženi. Očito da su favoriti u tome dvoboju, tamo je na terenu velika Obarska, koji je ovdje u sklopu ovog etno sela Stanišići. 1-0 za OFK Beograd. Puno aktivnija ova desna strana, Zagrebova desna strana, Dino Krajačić nije uspio dati povratnu loptu Kristijanu Blaževskom, tako da je i ovo izgubljena kombinacija. Ponovo će to vratiti u igru Dženan Ćosić, koji je pristigao na ovu lijevu stranu da izvede ovaj aut za željezničar. Vodstvo od 1-0 u kojem uživaju igrači želje, a koje je Zagreb imao krasnu priliku poravnati preko Davida Đuraka, ali ipak u 19. minuti je zakazala ta preciznost i egzekucija ili ti koncentracija u samoj završnici. Evo Đuraka. Lopta, povratna lopta u sredinu i ovdje bi moglo biti opasno. Uspije ovo Roko Ivanković izvući, ali ne tamo za pritrčalog suigrača. Nisam uspio vidjeti kojega, ali u svakom slučaju lopta je kod Đanija Miladina. Ipak je ovo veća inicijativa igrača željezničara u ovome dvoboju. Zagreb ako prijeti, prijeti iz onih brzih otvaranja nekakvih polu kontri. Pravi kontri kao da i nije bilo. Evo još jedna takva za polu kontru prilika, ali vidimo već trojac igrača željezničara kako zatvara jednog jedinog napadača Zagreba na svojoj polovici. Zagrebovog branića tamo iz posljednje linije, kako je lijepo u klizeće startu pokupio loptu. Ovdje se opet puno prostora otvara, da li za Davida Đuraka na desnoj strani ili će biti smireno vraćeno prema nazad, a onda pokušaj ovdje prema Dini Krajačiću i opet vratit će to na kraju Franko Malić do Matije Bručija. Franko Malić kod lopte. Prekršaj na Franu Bosnaru.
nije pokazao glavni sudac, nego je pokazao da je ipak out za Zagreb koji je izveden, ali očito... će morati ponoviti ovaj ubačaj jedan od Zagrebovih igrača. Franko Malić se malo previše opustio kao posljednji čovjek igre Zagreba, ali opet Matija Bruć je to ispucao što dalje od svojih vratiju. Kao da nemaju ideje za sada igrači Dine i Ularđije, pa se jednostavno bolje osjećaju ovako obrambeno, pa će pokušati ponovo iz polu kontre priprijetiti, poravnati. 5 minuta je ostalo u ovome prvome dijelu, nešto manje od 5 minuta. 3. Interesantno da službene stranice još uvijek nisu ponudile, eto, u ovom trenutku je Kolar da je zabio na kraju pogodak, znači, u 17. minuti, to je definitivno potvrda službena da je Haris Kolar bio strijelac pogotka. Vidjeli jesmo onu veću skupinu nogometaša, ali čisti udarac Harisa Kolara, samo nismo vidjeli broj 9, igrač sa brojem 9 je zabio taj pogodak u 17. minuti. Kažem, David Đurak je imao lijepu priliku 2 minute kasnije poravnati skor, rezultat, ali nije bilo završne koncentracije, točno je tu kao u vratara Đanija Miladina. Đani Miladine, koliko smo primijetili, često odlazi sa svojih vrata. Vrlo je aktivan u ovom prostoru, 16 metara, ali sa brojem 62, Ahmed Hasanović. Oni popodnevni termini su rezervirani za današnje utakmice, za Partizan i Vardar i Rijeku i Sutjesku. Rijeka i Sutjeska, kažem, bit će taj dvoboj na kanalu Sport Klub Televizije, na kanalu SK2, dvoboj od 17 sati i 30 minuta. Gdje se ovdje na ovome glavnom terenu Etno selo Stanišić. Partizan i Vardar igraju svoje dvoboje od 15.30, kao što vidite na našim ekranima, isto tako na ovome terenu. Što znači 5 susreta dnevno uživo ćemo pratiti u prva 3 dana nogometne akcije turnira prijateljstva u Bjeljini. Dominira jednostavno Željezničar, ponovo imaju posjed lopte, oni su tu vrlo visoko, drže taj pressing igračima Zagreba, osjetili su da mogu sa 5-6 igrača čekati priliku, ovaj udarac izvana je zaustavljen i bilo prevelikih problema za Zagrebovog vratara, točno u ruke, ali vidjećemo da li će imati umijeća nešto promijeniti za nastavak ovoga dvoboja Zagrebovi igrači. Evo ga, situacija 1-1, prilika za pogodak, pogodak poravnanja. Krasno, nismo uspjeli vidjeti to dodavanje, taj slobodan prostor i odličnu loptu koju je dobio David Đurak. I David Đurak, mislim da je on definitivno sa brojem 9, da, to je Đurak u pitanju. David Đurak odličan, rastrčali David Đurak je uspio sada 10 minuta kasnije ponoviti ono što mu nije pošlo za rukom kada je bio 1-1 sa vratarom. Sada puno smireniji i koncentrirani u toj samoj završnici. Zagreb je postigao pogodak u posljednjoj minuti tog prvoga dijela i eto, taman sam spomenuo da vidimo Davida Đuraga. To je ta akcija iz pravog kuta kamere, znači 1-1 je uspio proći gostujućeg branića, odnosno branića Željezničara. Mislim da je tamo Dušan Ristović bio u pitanju i
Đurak jednom minijaturom je uspio zaobići njega sa loptom i pospremiti, kao što vidimo, loptu iza leđa Đanija Miladina, tako da je Zagreb, rekli bismo, u onom pravom trenutku uspio poravnati skor. Kada je riječ u prvome dijelu, mislim da neće biti sudačkog dodatka vremena, kao što smo čuli, glavni sudac je označio kraj prvoga dijela. Jedna uzbudljiva utakmica sa dominacijom željezničara, to je definitivno, i posjedom lopte. Prvi pogodak Haris Kolar u 17. minuti, gdje se Zagreb nije uspio spasiti prekrasnom boravurom i obranom Matije Brućija, ali tu je David Đurak možda i najučinkovitiji igrač Zagreba za ovaj prvi dio, koji je u 29. poravnao na 1-1. Još jedan put lijepi srčan pozdrav, poštovani gledatelji Sport klub televizije. Evo nas u nastavku našeg programa slikom u Bijeljini, odnosno u etno selu Stanišići, gdje ćemo ispratiti drugih 30 minuta interesantnog, dakako, dvoboja Zagreba i željezničara, gdje je željezničar imao inicijativu, mada gledajući i onu statistiku na kraju prvoga dijela, samo 52% posjed lopte, nekako je dojma onoga što smo uspjeli vidjeti da su igrači željezničara ipak malo više dominirali kroz taj prvi dio, ali eto, Zagreb se uspio oporaviti i naplatiti tu priliku, svoju priliku koju je kreirao uglavnom iz polu kontri. Naime, onaj pogodak Kolara u 17. minuti, Haris Kolar je zabio pogodak na jednu odbijenu loptu od Zagrebova vratara Matije Brućija za 1-0. David Đurak, odlični rastrčali Zagrebov igrač, nekako raspoloženi u tim ofenzivnim akcijama, David Đurak je uspio poravnati rezultat u 29. jednoj krasnoj solo akciji, gdje je prevario branića željezničara i na kraju na jedan protiv Đanija Miladina uspio glatko, mirno pospremiti loptu u vrata. I 30. minuta, to su pogodci koje smo vidjeli u onom drugom dvoboju OFK Beograda i Sloboda iz Tuzle, ajmo reći onako papirnati favorit na terenu. OFK Beograd je već na 4-0, trostruki strijelac Glišić, što će reći da, eto, hat-trick smo već u prvome danu ovog turnira prijateljstva u Bijeljini doživjeli, odnosno nismo uspjeli vidjeti, ali Glišić, igrač OFK Beograda, je postigao pogotke u 5., 13. i 27. Janković je zabio 21. gdje OFK Beograd stvarno dominira očito u tom dvoboju protiv Slobode iz Tuzle i vodi trenutno sa 4-0, inače dvoboj koji se igra na Velikoj Obarski, onom jednom od ova četiri terena, nogometna terena u etno selo Stanišići, gdje se odigrava treće izdanje turnira prijateljstva od današnjeg dana, 24. svibnja pa do 29. svibnja sa velikim finalom. U
U ovim trenucima, znači peti i šesti susret, u današnjem prvom danu nogometne akcije Dinamo i Olimpija su odigrali 1-1, Osijek i Sarajevo 1-1 i pobjeda prošlogodišnjih finalista i prvaka. Naime, Vojvodina je bila u finalu, ona je slavila protiv Veleža sa 4-1, a prvaci Crvena zvezda je pobjedila Budućnost iz Podgorice sa visokih 6-0. Odlična okomita lopta, ali ponovo će tu, da, vrlo aktivan vratar Željezničara Đani Miladina istrčati iz svoga prostora, iskontrolirati ovu situaciju. Ovdje Dušan Ristović, stoper skrača Zagreba u ovim trenucima. Vidimo da je promjena vremena, da je bilo krasno, lijepo, sunčeno i vruće, da je poprilično vjetrovito, da su se navukli oblaci nad Bijeljinom. Nadam se da nam neće pokvariti ove ugodne trenutke uz ovakav nogomet mladića do 16 godina. Jan Klizeći start koji je kvalificiran kao prekršaj za Zagreb. Što se tiče izmjena na ovome turniru, kod ovih mladića dozvoljeno je 6 izmjena. Za sada u ovome dvoboju još nismo vidjeli niti jednu. Ili nismo uspjeli primijetiti niti jednu. Mislim da je istih 11 jedne i druge ekipe u polju. Ovdje kod lopte je Dominik Cvišić. Sa velike udaljenosti Dominik Cvišić protiv vjetra, ali ravno u živi zid. Dosta ovako skromno, nejaka lopta po sredini, ali ovdje iz drugog reda stiže Andrija Jakopović koji gubi loptu. Tu je uspješniji pak bio Dženan Osmanović i oslobodio se ovog pritiska, ali ponovo Zagreb na polovici Željezničara pokušava zadržati loptu i iskreirati kakvu akciju. Igrači Dine Jularđija i Ivana Skoke, Zagrebovi igrači, a Samir Mekić je sam na klupi Željezničara. Samir Mekić kojeg smo vidjeli sve tri sezone, računajući i ovu, na klupi kluba iz Sarajeva. Šestnaest je momčadi sa prostora bivše Jugoslavije. Eto, po prvi puta i Olimpija sudjeluje na ovome turniru. Olimpija iz Ljubljane, koja je danas igrala nerješeno sa Dinamom. Poveli su sa 1-0, onda je Dinamo uspio u sudačkoj nadoknadi vremena 61. poravnati preko Mihaljevića. Dinamo imao krasnih, stvarno predivnih akcija. Malo je više dominirao u tom segmentu. Da vidimo ovaj ubačaj i opasnu igru tamo u 16 metara, ali jedan od Zagrebovih igrača je ovo kvalitetno izvukao i oslobodio se ovog pritiska. Kažem, Olimpija je povela preko Jakupovića u 21. a onda Mihaljević u 61. je poravnao na taj skor 1-1. Evo nam prve izmjene, sada ćemo vidjeti Bajraktarija koji ulazi u igru sa brojem 17, Aslan Bajraktari umjesto Sanjina Čemana. Sa brojem 88, Sanji Čemana pušta igru. Bajraktari će tamo na poziciju, ajmo reći, više ljevog ofenzivnog, odnosno ljevog krila. Ajde!
Oštro bačena lopta, ovdje je moglo biti opasnosti, međutim vidimo zgusnuta obrana, gotovo svi igrači u ovom malom prostoru jedne i druge ekipe, pa sigurno nema prolaza za loptu. Opet željezničar uspjeva ovako zadržati su posjedu. Kakva krasna akcija ovdje. Da li je to bio Alen Uhanović sa brojem 32? Njega smo primijetili u onome prvome dijelu sa krasnim tim driblinzima i baratanjem lopte. Mislim da je on napravio i ovaj prodor. I oslobodio se 3-4 igrača Zagreba za onaj šut koji je to. Traži se lopta. Povratak lopte u teren. 38. minuta ovoga dvoboja. Sve jači vjetar, odnosno ozbiljnije pojačao vjetar, rekao bi ovako kako puše, da je to kontra željezničara ili ti vjetar u leđa Zagrebovih mladića, no nekako više bi vidimo po zastavici linijske sutkinje da više zapravo puše ovako bočno, da će biti kako jednima tako i drugima. Karlo Prpić, Bosanac, se krasno oslobodio, inače kapetan momčadi Zagreba i jako dobro funkcionira u toj defenzivnoj liniji. Osijek i Sarajevo, spomenuo jesam, igrali su 1-1, Dervišević je zabio u 15. minuti za Sarajevo, a Gagulić je iz kaznenog udarca poravnao na 1-1. Četiri hrvatske momčadi, Osijek, Dinamo, Zagreb i Rijeka su ovdje na turniru. Vojvodina je pobjedila Veleš sa 4-1 i taj rezultat Crvena zvezda, budućnost 6-0. Sa 6 različitih strijelaca u tome dvoboju, za razliku od ovog u koje je trenutno Kofka Beograd protiv Slobode iz Tuzle na visokih 4-0 i hat-trikom Glišića, što će biti sigurno vodeći strijelac nakon prvoga dana, inače i trofej za vodećeg strijelca se da kako dijeli ili ti nagrađuje se najbolja učinkovitost, gdje je Filip Stuparević bio u prvoj sezoni, a prošle odlična varka Kristijana Blaževskog, opet se oslobodio još jednog igrača i ipak krivo predao ovu loptu, dakako da je sada puno prostora ostavljeno upravo za tu lijevu stranu za igrače željezničara. Ovdje malo oštri start Ahmeda Hasanovića koji gubi loptu, ali opet ostaje i sudionik je nastavka ove akcije. Povratne lopte u prostor nesigurnog ispucavanja, ali na kraju svira prekršaj za Zagreb. Kolar u 17. Haris Kolar, bio je dvostruki napad željezničara na vrata Zagreba, na vrata Matije Bručija, gdje je onaj prvu navalu obranio Matija Bruči, krasno obranio, onda njegovi branići nisu odradili, malo uspavana obrana Zagreba je bila u pitanju, tako da je Haris Kolar onda pospremio loptu iza leđa Matije Bručija za 1-0, a David Đurag, koji je imao šansu u 19. 1-1 protiv vratara Đanija Miladina, pa nije uspio, ali zato 10 minuta kasnije opet 1-1, sam se izborio za taj prostor i za tu inicijativu koju je pretvorio u pogodak poravnanja u 29. To je rezultat koji imamo još uvijek aktivan iz prvoga dijela, prvih 30 minuta. Spomenuli jesmo da se križaju grupa A i C što se tiče polufinala. Znači, ponovo mogući susret, onako kako bi mi to odmah
predviđali po efikasnosti i u prethodnim sezonama, a i CS Križeva, tu su ko? Ja. Toj grupi mogući susret, kažem samo, mogući Crvena Zvezda i Dinamo Zagreb opet u polfinalu. To su ona polfinala iz 2014. i 2015. kada su se susreli, po jedna pobjeda Zagrepčanima, druga je pripala Beograđanima. Ovdje se očito Đenan Ćosić požalio na jednu ozljedu, ali za sada nema izmjene za njega. Promjene u sastavu, priprema se Samir Mekić promijeniti, mislim, tri igrača tamo Željezničara, no vidjet ćemo kada će to glavni sudac dozvoliti. Dino Jularđija poželio očito igrača Zagreba, ali vrlo brzo je prekinuta ova akcija. Mislim da se sada ide na te izmjene, da će i Đenan Ćosić napustiti teren, koji je pokazao, ajmo reći, jednu ozljedu. Ovdje kolikimo Anel Mizdrak ulazi upravo na našim ekranima. Anel Mizdrak sa brojem 24. Tu je i Aldin Fejzić sa brojem 20. Jedina grupa u kojoj su odigrani susreti što se tiče sve četiri ekipe, Vojvodina, Dinamo Zagreb, Olimpija i Velež, s time da je Vojvodina prva sa tom visokom pobjedom od 4-1 protiv Veleža, a Dinamo i Olimpija dijele drugu poziciju sa jednim bodom. 1-1 je danas bilo na otvaranju turnira, trećeg izdanja turnira prijateljstva u Bjeljini. Ne vidimo ovaj prekršaj u opasnoj zoni na rubu 16 metara, da li će se priprijetiti odmah direktno prema Matiju Brućiju ili će pokušati igrači iz Željezničara odraditi jedan centaršut onako oštro, da vidimo kako će Đenan Osmanović to odlučiti sa svojom lijevom nogom. On je kod lopte, četvorica u živome zidu. I kako će ovo izgledati, ovdje bi mogao i vjetar odraditi svoje i biti prijatelj Željezničara, ali ovo ravno u vratara, malo se nije uspio najbolje snaći ovdje vratar Zagreba, ali očito je i napravljen prekršaj na njim u njegovom prostoru. 46. minuta ovoga dvoboja je u tijeku. Eto zašto sam ispomenuo vjetar, da, definitivno dobiva jedan čudan efe. Matija Brući imao dosta problema sa hvatanjem te lopte, ali na kraju je dobro ispalo za Zagreb. Zagreb Željezničar i dalje podjela bodova za sada. Na terenu, glavnom terenu Etno selo Stanišića, na velikoj Obarski, onom drugom terenu. Eto, OFK Beograd i dalje u tom visokom vodstvu od 4-0. Nisam dugo spomenuo suca Gorana Lakića, ali sve glavni sudac odradio besprekorno. Đukić i dakako mlada dama koju jesmo primijetili, asistentica Svjetlana Bilić na ovoj strani desnoj gledajući kut kamere. Ovo je dobro ubačena lopta, ali opet visoki stoper Željezničara je to počistio. Mislim da će još biti promjena, sada će Zagrebovi igrači, jedan od Zagrebovih napustiti, ovdje ulazi Talan.
Da. Talan izlazi, odnosno Dominik Cvišić izlazi, ispričavam se, a Luka Talan ulazi u igru. Odlučio se sada malo svježe krvi i Dino Jularđija uvesti za Zagreb, koje je definitivno potrebno. Nezgodna odmijena lopta, ali pravo vremen, pravo valjan bi rekao u ovom trenutku. Jakopić sa ovom reakcijom počistio ovu loptu i počistio je opasnost za svoja leđa i svoga vratara. Samo je predana lopta na ovoj strani. Zagrebovi igrače za aut sa lijeve strane. Ali ništa od ove kombinacije. Zagrebovog dvojica. I to Svjetlana Bilić je pokazala, dignula zastavicu, asistirala glavnom sucu Goranu Lakiću da je ovo lopta za Željezničara. Jedna upucana lopta u 16 metara, tamo usamljeni napadač, ako sam dobro vidio. Da li je bio u pitanju Lukovac ili Aldin Fejzić, sve jedno, u svakom slučaju. Već je lopta na suprotnoj strani za igrače Zagreba, ubaće sa strane, odnosno ubacit će to iz auta jedan od igrača Zagreba. 2014. spomenuo jesam, igrao se prvi turnir. Turnir prijateljstva u Etno selo Stanišić i pored Bjeljine, gdje je Dinamo slavio protiv OKA Beograda, ali turnir nogometaša do 14 godina. Tada je Zagrebov trener bio Daniel Erbežnik, koji je slavio sa Dinamom protiv Beograda sa 3-1 u tome finalu. Filip Tomašković, Alen Dejanović i Antonio Marin su zabili pogotke u tom finalu. Najbolji igrač je bio David Čelin, Dinamovo dijete. Dominik Kotarski je bio najbolji vratar. A onda, eto, 2015. kada su u turniru uključeni igrači do 16 godina, Crvena zvezda je slavila protiv Vojvodine sa 1-0 golom Mihajlovića. I to su ta dva prethodna prvaka. Ovo je treće izdanje turnira prijateljstva. Sa 16 klubova raspoređenih u 4 skupine, gdje samo prvi ide u polufinale. Posljednjih 10 minuta dvoboja na Etno selu Stanišići na glavnom terenu, nogometnom terenu ovog predivnog stvarno kompleksa. Kažu da je nevjerojatno organizacijski na nivou, evropskom nivou organizacije ovoga turnira, kamoli uvjeti da neće nedostajati, kako se kaže, dlaka s glave igračima kada se vrate svojim kućama, i zato roditelji nemaju o čemu brinuti, mogu samo uživati u predstavama svojih, rekao bi, još uvijek mališana. Sport klub Televizija će prenositi borbu po skupinama, da kako ne sa svih terena, nego sa ovog terena gdje je 5 utakmica dnevno, a onda da kako polufinalni dan i finalni dan uživo na našim kanalima moći ćete ispratiti sve te dvoboje. 52. minuta dvoboja. Nikakve opasnosti nismo vidjeli, odnosno prilike za pogodak možda u ovome drugome dijelu, nešto za vrijednost spomena. Možda onaj slobodan udarac Dženana Osmanovića i koji je tukao ravno u vratara Matiju Vrućija, ali Vrući uspio sa onom drugom reakcijom počistiti tu opasnost. Da vidimo, ovaj ulazak u 16 metara, krasno zavrnuta lopta, ali dobra reakcija. Da li tamo Kristijana Blaževskog sa brojem 2.
Nisu ovo najbolje izvijeli, Brući i Jakopović, Andrija Jakopović ovdje na ljevoj bočnoj poziciji. Tako da je vrlo brzo izgubljena lopta i nova prilika igračima željezničarama da ostaju na polovici Zagreba, da pokušaju priprijetiti. Centar šut Novice Eleka je završio u nogama igrača Zagreba, da vidimo da li ima brzog otvaranja i prilike svakako postoji. Ovo je dobra lopta, ali ponovo odličan Gianni Miladina, odnosno vratar željezničara, koji je stvarno odličan u tim istrčavanjima i dobro prati igru. Ovdje prekršaj, tako da je zaustavljena ova moguća ofenziva, nova ofenziva igrača u crvenim dresovima. No, na kraju je ispao kao prekršaj, ali čisto fizički su se, fizički kontakt je okvalificiran na kraju kao prekršaj za željezničar. Primijetili smo puno više ovih dubokih lopti, pokušavaju igrači željezničara ovako upucavati u 16 metara. Za sada je to bilo, zapravo za sada to nije uopće bilo uspješno. Niti jedna opasnija situacija se nije izrodila iz takvih ubačaja. Da vidimo o čemu se radi, zašto je zaustavljena igra, da li je lopta prešla granice igrališta i da će biti lopta za Zagreb, očito da da. I eto lijepe prilike za Zagreb, možda da priprijeti ovih posljednjih nešto malo više od 5 minuta dvoboja što se tiče regularnog dijela. Dva put po 30 se igra, dva put po 30 minuta, visoka lopta ubačena. Nespretnosti je bilo, neodlučnosti u čišćenju ove lopte, tako da ostaje opasnosti i dobar udarac. David Đurak stvarno se ističe sa svojim nogometnim talentom i još jedan put je ovako na prvu priprijetio i opet Gianni Miladina se iskazao, da vidimo iz ovog kuta kamere. Krasan volej, onako Đuraka koji je strijelac pogotka u 29. za poravnanje, a skoro se upisao i sa ovim drugim u 56. minuti. Dosta isprekidane igre, nismo to vidjeli u onome prvome dijelu. Statistički gledano, sve je bilo poravnato u broju šuteva u okvir gola. Bile su rijetke zapravo u prvome dijelu kako i u ovome drugome. Malo više željezničar dominirao u posjedu lopte, ali samo 52% u prvih 30 minuta. I ovo je još jedna krasna akcija željezničara. Bravo za ovaj pokušaj, ali eto, opet egzekucija je zakazala kako kod jednih, tako i kod drugih. Andrija Jakopović je povući ovdje, dobra predaja. Ne, ovdje Andrija Jakopović, ovo je njegov sada bio centar šuta, ali pitanje je zaleđa na kraju. Zaleđa na kraju. Mislim da je tamo Ilan Pejić bio. Tako je, da, sa brojem 19. Pejić je malo požurio i ušao u ovu zamku pripremljenu od dvojica iz željezničara iz posljednje linije. Ovdje opasna igra, opasan start, ovo može biti itekako opasno. Ristović ili se barem nadamo, ali eto, Pejić se pridigao i bez liječničke pomoći će nastaviti dalje. Franko Malić, što će učiniti, da li će lopta imati oči ili će tući prema vrataru, na što će se odlučiti, na ovu prizemnu loptu u prostor gdje to nije bilo pravog šuta Andrija Jakopovića koji bi trebao biti na ovoj lijevoj strani, ako smo to dobro vidjeli. Mislim da da, Andrija Jakopović sa svojom lijevom nogom, ali vidjeli smo kako je završilo
gotovo na onoj atletskoj stazi da nije bilo mreže, inače vidimo da je to krasan sportski kulturološki kompleks u etno selo Stanišići, definitivno u kojima mladići uživaju ne samo u nogometu, nego najvjerojatnije i u slobodnom vremenu, gdje je Crvena zvijezda slavila sa 6-0 protiv Budućnosti iz Podgorice, a Zagreb Željezničar podjelom bodova će biti na poziciji broja 2. Ovo je dobar centar šut, ali nema nikoga na drugoj vratnici. Da li će ovo uspjeti spasiti? Neće. Pejić. Dino! Sloboda iz Tuzle je zabila jedan pogodak, ali još je primila dva, tako da OFK Beograd vodi trenutno sa 6-1. Samo ćemo vidjeti da li je nastavljen onaj ili podebljan hat-trick. Ovdje je Dino Krajačić. Napušta teren za Roku Prpića koji je ušao. Kažem, idemo vidjeti kako je što se tiče te rezultatske promjene. U svakom slučaju, nakon onih 4-0, Ignić i Janković. Janković je sada dvostruki strijelac u tome dvoboju, Glišić je trostruki. I Omerović se upisao za ublažiti taj skor i jedan pogodak za Slobodu iz Tuzle. Upravo je zabio Omerović. 6-1 je tamo je vrlo jasna situacija, isto minuta dvije do kraja, ovdje su posljednje sekunde regularnog dijela, vidjet ćemo da li će biti sudačkog dodatka, evo dobili smo priliku vidjeti i ovo je opasno za igravanje posljednjeg čovjeka obrane, igrača Franka Malića, ali eto još jedan put spašavaju njegovi su igrači, a opet dobro se otvorilo prostora ovdje za Luku Talana, ali on je bio zaustavljen. I na kraju promašeni centar šut, bit će lopta za vratara Matiju Brućija. Tako da će u grupi D, znači OFK Beograd zasjesti na prvu poziciju. Sloboda će definitivno biti u velikom minusu gledajući gol razliku, a onda Rijeka i Sutjeska, dvoboj koji smo najavili od 17.30 iz te grupe D će u potpunosti dati sliku nakon prvoga dana igre turnira prijateljstva. Druga minuta sudačkog dodatka vremena ovdje na etno selo Stanišići, da vidimo da li će se ponuditi dramatično završnice kako su imali Dinamo i Olimpija. Za sreću da kako plavih momaka koji su zabili u posljednjim sekundama dvoboja i poravnali na 1-1, ovdje bi gol upisao ili povukao punu vreću bodova, ali ovako vidimo 30 sekundi do kraja. Sve je bilo usmjereno ka podjeli bodova. Što se tiče ovoga drugog dijela, opet malo Željezničar konkretni. Ovo će biti žuti karton, prvi žuti karton na ovome dvoboju, koga je zaslužio, da li je to na kraju Kristijan Blaževski, ako sam to dobro vidio. Malo sićušni Blaževski, ali uvijek je tu, uvijek ga ima oko lopte i definitivno ovo povlačenje za dres je javna opomena i kartoniranje. Još jednom upucana lopta i ovdje visoko glavom Kristijan Blaževski je požutio. Mislim da će sudac označiti kraj, definitivno Goran Lakić je poslao igrače u slačionicu. Kraj dvoboja gdje je Željezničar, ajmo reći, malo bio konkretniji protiv Zagrebovih mladića, ali eto, rezultatski mogu biti zadovoljni, ajmo reći, i jedni i drugi. Haris Kolar u 17. minuti za vodstvo Željezničara pogotkom iz one druge navale, bi ja rekao, nakon što je odlično reagirao vratar Zagreba Matija Brući. Haris Kolar je ostao sam, pospremio tu loptu u mrežu, a David Đurak, najrastrčaraniji igrač Zagreba u prvom dijelu u 19.
minuti je imao šansu za poravnanje, ali iskoristio onu drugu u 29. i poravnao na 1-1. Eto, u ovome drugome dijelu, u drugih 30 minuta nismo vidjeli pogotke. Što se tiče, eto, šut u okvir izjednačeno, van okvira potpuno isti brojevi, odnosno brojke, statistike. Čak je Zagreb preuzeo inicijativu u posjedu lopte sa 52%, 14 prekršaja Zagreba, 12 željezničara, jedna dobra nogometna partija sa, eto, tek jednim žutim kartonom Kristijana Blaževskog i to je to. Eto, poštovani gledatelji, Partizan Vardar od 15.30, da kako budete uz naše kanale. Ja sam Dan, mikrofončić. Sačekat ću te, kure. Munjo. Minut, pola minute sam tam. Veneri, ostavite, ostanite za izjave poslu. I obojice mi klinu glavi, i obojice se otješu. Kako ti, kako ti je zbog svjetla to bolje? Na kojoj ćeš trati? Nije, ti drug si. Važno, samo ti reci kako je zbog.